Dakle, želim reći da je to amandman koji je zaista bio važan, to je bilo povećanje iznosa na stavci za stambeno zbrinjavanje žena žrtava nasilja i mi smo predložili da se sa jadnih 625.000 kuna koliko je vlada predložila poveća na više od 4 milijuna kuna, na kraju je povećano na 5. Moramo biti fair i reći da to nije samo naš amandman, osim našeg kluba isti amandman sa nešto nižim iznosima dali su i klub Centra i Glasa, isto tako čini mi se zastupnica Sabina Glasovac i još neki drugi zastupnici. Dakle, moramo reći da je u ovom barem progresivnom dijelu oporbe to bilo prepoznato kao zaista bitan iskorak u smislu podrške ženama žrtvama nasilja. Tako da, evo, taj jedan jedini nam je usvojen. Mi smo skinuli, sad se ne mogu sjetiti za tu stavku, mi smo najviše skidali, inače predlagali skidanje sa borbenih aviona. Moram reći da jedan od nama izuzetno bitnih amandmana je bio amandman uspostave hitne helikopterske medicinske službe. Naime, za vrijednost jednog aviona, za vrijednost jednog tog aviona mi bi mogli imati hitnu medicinsku helikoptersku službu maltene na području cijele Hrvatske, a svakako tamo gdje je najpotrebnija, a to je u području Dalmacije i otoka. I jako nam je žao da ponovno, dakle, mada se godinama to najavljuje, ponovno ova vlada ne predviđa uspostavu hitne helikopterske.